Dobro veče. SNSD je pobjedio na ovim izborima. Novi predsjednik Republike Srpske, gospodin profesor dr. Rajko Kuzmanović, kandidat SNSD-a na ovim izborima. Po do sada prebranim glasovima dobili smo 46,55%. Obraćam vam se novi predsjednik Republike. Hvala. Dobro veče, dragi moji. Osjećam izuzetno zadovoljstvo što je većina građana Republike Srpske dala mi povjerenje, jer ovo je pobjeda demokratije, pobjeda Republike Srpske. U mnogo drugih konkretnih pitanja koja će doći na red. Živjeli. Živjeli. Idemo ovdje. Živjeli. I to je sreće. Samo ovako. Samo živjeli. Složno kao do sada. Živjeli. Ajmo.